navodno dubina operacije je negdje oko 30 km. Ona je usmjerena ka eliminaciji kurdskih oslobodilačkih snaga i jednog dijela tih snaga koje Turska smatra terorističkim, a s druge strane tu se provlači s vremena na vrijeme i to da tu još postoje uporišta, odnosno žarišta ISIL-a. Ne vjerujem da može doći do tako velikih sukoba, jer takvih sukoba je bilo i nije ovo prva turska operacija u Siriji, bila je prije 2 godine, tako da ni ta operacija nije izazvala neke šire reperkusije, neke šire posljedice.